od jutros Hrvatska srednja Bosna ponovno nema struje koja je, da podsjetimo, u muslimanskim rukama. Već je uobičajeno i da dan u središnjoj Bosni započne sa granatama. Tako je bilo jutros, muslimanski topovski projektili padali su na Vitez, također i na Novi Travnik. Pošto je uzvraćeno, prekrenuli su sa paljbom. Sva muslimanska nastojanja posljednjih dana sastoje se u tome da presjeku hrvatsku enklavu i tako odvoje Vitez i Novi Travnik od Busovače. Masakri u Križančevu selu, svakodnevne borbe ovdje u Buhinom selu u funkciji su tog razdvajanja Novog Travnika i Viteza od Busovače. Često su se u posljednje vrijeme i najviši muslimanski vojni zapovjednici zaklinjali kako će Busovača biti sravnjena. U Busovači i danas kažu, Busovača je, kao što vidite, i cijela i Hrvatska. Takva će, kažu, i ostati. U samom gradu sve kao da teče normalno. Istina, ima manjih oštećenja. Ljudi su ovdje ostali unatoč stalnim granatiranjima. U samoj Busovači danas ima gotovo više izgnanika iz drugih hrvatskih sela i općina, Zenice prije svega, nego domaćeg kućanstva. Smještaj i ishrana su glavni problemi. Pukovnika Dario Kordića, čovjeka koji je sinonim borbe hrvatskog naroda u srednjoistočnoj Bosni za svoj opstanak, pitali smo što misli, što će učiniti dalje muslimansko rukovodstvo unatoč Ženevi i onim razgovorima u Bonu. Naše procjene svih ljudi ovdje koji djeluju, rade, brane ovu svetu hrvatsku zemlju na prostorima središnje Bosne su takve da muslimansko političko vodstvo na čelu sa Alijom Izetbegovićem, a i vojno vodstvo neće odustati od vojne opcije, prije svega protiv Hrvata središnje Bosne, da su oni sigurno uvjereni u to da imaju izglede, imaju šanse da u nastavku rata protiv Hrvata, prije svega središnje Bosne, mogu nadoknaditi ono što nisu uspjeli u proteklu godinu dana, dakle potpuno istrijebiti hrvatski puk sa prostora središnje Bosne, odnosno ostaviti one koji bi trebali biti roblje, koji bi trebali, dakle, služiti onom procentualnom sastavu koji bi bio takav da pokaže da to nije čisto muslimanska država. Međutim, kao što do sada nisu uspjeli, uvjereni smo nego ikada da neće uspjeti ni od sada, tim više što smo mi jači nego ikada. I potpredsjednik vlade Hrvatske republike Herceg Bosne Ante Valenta, koji radi ovdje u Vitezu, misli slično, a glede protiv prijedloga muslimana kada se radi o prijedlogu predsjednika Tuđmana u Bonu, kažu: to je ponovno nuđenje građanske države, to je ponovno nuđenje ropstva hrvatskog naroda ovdje, bez razgraničenja nema rješenja. To svaki čovjek ovdje zna. Evo nas sada na prvim crtama u rajonu Pula iznad Busovače. Crte izuzetno dobro utvrđene, kao što vidite. Muslimanski rovovi tu na domak. Pula je inače najsjevernija crta obrane Hrvatske republike Herceg Bosne, okrenuta prema Kaknju i Zenici. Kao što vidite, na položajima i TV antene, naravno za one koji nisu u smjeni, što su u pričuvi u Zemunicama. Imam televizor unutra, struju smo doveli. Gledam, imamo 5-6 programa. Ovo je Zemunica? Zemunica. Unutra peć, televizor. Državu, tu odmaram.